odgovorio, ništa smetno, to je sve okej, okay. Nema ja tu problema, ja to nisam zbog toga ni pitao. Pitao sam zbog onog jednog slučaja branitelja, nažalost, pogrešno sam skroz shvaćen i tamo sam prozvan, što je najžalostnije, kod nekih oportenih portala, eto ja sam, ja sebe čitam Bukmir Žarkiću, pa da si ti vaki čovjek, ja nula od čovjeka, ja najgori čovjek u županiji. Da nema mene županija u svakom. Isuse moj, Bože, ja kažem, pa ako se ja jedini problem u ovoj županiji, daj da dadim ostavku odmah ako treba zastupnik, nuđe neko bolji ovdje. Onda mi jedan prijatelj govori, sidi sa mnom kao, hvala Bog mi, sidi 4 godine, ne pitaj ništa, neko te neće prozivati. Možda i drugi to, i tu je pravo. Pa ja sam tebi. Mogim se zamjerati ljudima iz tega. Pa me to košta u žutnje, kad košta. Ja si da ne zamjerati. On ko je to smetro. Ja da i dalje tvrdi, znači, ja sam u svojoj mjesnoj zajednici vijeći i toga se ne stiri, ima ljudi kao visoko klinci gdje ćemo biti vijeći mjesne zajednice. Znači, to treba rešavati, mjesna zajednica, socijalna služba općine, udruge, ministarstvo branitelja, ministarstvo socijalne skrbi. A hoćemo mi svakog branitelja stavljati na portal, reklamira da mu riješi neki slučaj. Sve ok, sve ok, ajde, riješilo se na taj način. To treba sistematski rešavati. Mene bi bila sramota da u Šipovoć ima branitelja da nema piću brašu. To bi moja sramota bila kao vijećnika mjesne zajednice. Ne kao zastupnika, nego kao vijećnika mjesne zajednice. To vijećnici mjesne zajednice trebaju znati i rješavati. To je bio moj smisla. A tamo su me vidim prozvali, lako je njemu moj zastupnik ima plaće, a to ima i 4 godine, nestaće te plaće. Znači ja vječno bi zastupnik, što sam sad. Nažalost, ja to prozvalo se mene, ja sam ja nema, nažalost, nikakvih portala, ni ovdje, s ove strane, ni s ove pokrivaju, ja sam zrakopraznom prostoru, tako da bar mene najlakše napadati. Ovi me ignoriraju, ovi me izgleda napadaju. I onda gledam, mi taj zakon usvojili braniteljima. To je vika i povika bila, evo na nas trojicu kolega 90 još to niste digli ruku. Gledam, sad išla taj zakon isti, prepisali ga od nas koja im želu. Nije da se ta udruga nije javila. Eto nije doli. Danas čitao dnevno listu vođa oporbe Slavena Rakuže zastupnika. Što se on nije javio za njim? Nikoga prozvao nije. Mene su tada prozvali, ja neki sitni zastupnik. Ne razumijem to. Znači isti zakon prošao, nikad nijedna se ta udruga nije uopće oglasila za te branitelje. Znači nas su kopirali to nakon godinu dana. Tako da je to, znači samo bitna naša županija, ali isto vrijedi onaj branitelj u Čitluku koji je u Žirku. Ali sad su šutili. Znači oni su čak godinu dana iza nas. Evo ja ovdje ministra branitelja molim, mi smo bili na prvo prekrili 400.000 za inicijalnu naknadu, mislim da nismo potrošili, i moja je bila ideja da nije bila korone, da malo pomalo spustimo to na 53 godine. Mislim da tu nisu neka velika sredstva i možda će ja za iduću godinu, kad budemo donosili proračun, predložiti to da idemo na 53 godine. Kao volio bi ministra, ako zna koliko smo potrošili do sada, da se onaka, ja da nisu neki novac. Da možemo to spustiti na 53 godine. Mislim da udruge te shvate, da je to realno to tada da tako prođe od 55 do 57 godina. To je tako i svim županijama i povijenim kantonima ili čak lošije. Znači ništa mi nismo učinili loše nego drugo. Ali eto mi smo ovdje prozvani, malte ne da smo izdajnici Hrvatskoj. Hvala.